Spomenuli ste vaše zaposlenici, oni su svi imali udjel u Fotometu, tako da su i oni zaradili prodajom firme. Koliko je važno za startup da djelatnik bude uključen u vlasničku strukturu? Ja bih rekao da je vrlo važno, zato jer kao startup ne možete vi ljude platiti koliko ih može možda neko drugi platiti na tržištu neke etablirane kompanije, ali možete im pružati jedinstvenu priliku da rade na nekakvom globalnom proizvodu, što smo mi radili, dakle globalno uspješnom proizvodu. I s druge strane, morate im dati priliku podijeliti uspjeh. I mislim da je to ključ. I danas više nije ono, naravno, zaposlenici mogu birati gdje će ići raditi. Vi morate pružiti pravu priliku, a podijeliti uspjeh budući je svakako nešto što ima smisla i pametno je, ne, u svakom slučaju za poduzetnika tako nešto napraviti.